Puglači Zanatlije u prošlom su kolu slavili u Rijeci, te je to za njih bila daleko važnija utakmica od ove sa Zadrom, protiv kojeg se htjelo pružiti što jači otpor. U tom je ekipa trenera Ivana Ćosića i uspjela, pogotovo u prvom paru, koji je stvorio razliku od 50 čunjeva, te je jako malo nedostajalo da Zanatlije povedu iz 2-0 o meču. Naime, Ivan Pušić je sa 619 čunjeva osvojio bod protiv Luke Vukalovića, koji je imao skromnih 568. Međutim, prava drama odvijala se u dvoboju između Ivana Duspare i Hrvoja Marinovića. Naime, oba kuglača osvojila su po dva seta, te je ekipni bod pripao onom igraču koji je imao više oborenih čunjeva. Puno sreće imao je Zadranin Marinović, koji je došao do boda za samo jedan čunj, budući Duspara nije iskoristio lijepu priliku koja mu se nudila. U drugom paru su za goste Stanko Čota i Makedonac Konstantin Manev svaki osvojili po bod te nadoknadili razliku od 50 čunjeva, koju su još i povećali na 49. Tako su domaći posljednji par Željko Miličević i Damir Lavrić imali težak zadatak da protiv Luke Bolanče i Marija Baljka dođu do bodova, u čemu naravno nisu uspjeli. Baljak sa 609 i Bolanča s 559 su osvojili svaki ekipni bod, te su stvorili još 51 čunj prednosti, što je ukupno značilo točno 100 oborenih čunjeva cijele gostujuće ekipe u odnosu na domaću za konačnu pobjedu sa 7-1. Mi smo eto rutinski došli do pobjede. Solidno sam odigrao utakmicu, dobio sam njihovog vrlo dobrog igrača Miličevića i evo, zasluženo pobjedili. Zanatlije želim što bolje rezultate, imamo s njima jako dobre odnose, kao što ste rekli. Želimo i dalje da oni budu u prvoj ligi, sigurno to zaslužuju. Treniram uredno i dajem se od sebe i kad igram za ekipu da odigram što je moguće bolje. Danas je opet odlična igra i dobro, malo slabiji rezultat nego na prošloj utakmici, ali da je uspio Duspara pogoditi čunj jedan, bilo bi barem pola, a oba dva dobili bi, bilo vodili bi 2-0 i 50 čunjeva. Možda bi se nešto i promijenilo u igri, ali svejedno, Zadar je Zadar. Ipak oni su drugi ove prošle godine bili, sad idu na prvo mjesto, tako da vjerojatno će biti prvi. Tako su Zadrani s 12. pobjedom u sezoni ostali na vodećoj poziciji s 2 boda prednosti u odnosu na osječki Konjikom i Zaprešić. S druge strane, Zanatlije će nove bodove tražiti s ekipama koje su u rangu s njima. Tako je, nismo već prolazili 2 godine. Bit će vrlo teško Zaprešić. Daje najviše prednosti Zaprešiću. Tu je uvijek neugodni Konjikom koji može i u Zadru, iako smo mi ih dobili u Osijeku, oni mogu i Zadru iznenaditi i vrlo dobro odigrati, kao što su već pokazali u više navrata. Pa onda idemo Zaprešić u jednu utakmicu koju možda odlučuje i o prvaku države. Dolazi nam doma ovdje Velebi, dolazi nam Radnik iz Velike Gorice i Medvešćak, koje bi mogli i trebali dobiti, tako da što se tiče opstanka nema uopće problema. U prvoj hrvatskoj kuglačkoj ligi je sada jednotjedna stanka, nakon koje će šestoplasirani Zanatlija gostovati u Zagrebu kod Grmošćice, koja se nalazi na 5. mjestu na prvenstvenoj ljestvici.